Još jedan Božić u tuđini, daleko od tebe, još jedno plastično drvce i jedno ljeto vruće. Davne su one božićne noći u mome domu pokraj mora. Još uvijek osjećam buru po licu i miris zelenog bora. A ponoćno zvono tužno je zvonilo sa zvonika Gospel zdravlja. Umrli ljudi na misu su žurili kroz uske ulice moga grada. Nova godina bit će bolja. Za drugi Božić tebi se vraćam, jer Isus se rodio za otkupljenje svijeta, rodio se, umro za svakog koji strada. Budi nam samo čvrsta i u novoj godini otvori mi vrata, sretan Božić od srca ti želim iz daleke zemlje u ime iseljenih Hrvata.